Poštovani zastupniče Grbin, što se tiče izjava ministra, imate ga ovdje pa ga pitajte na što je on mislio, a što se vas tiče, vi ste čovjek koji je izbacio 3000 ljudi iz SDP-a. Vi ste tzv. Čelnik opozicije kojem je iz kluba otišlo 18 zastupnika. Vi ste dva puta raspustili zagrebačku organizaciju SDP-a, imate rejting od 12%, zadužena ste stranka u minusu i financirate neke velike PR magove valjda kreditima koje ćete danas sutra u opoziciji teško otplaćivati jer ćete imati manje para iz kojih ćete to nalaziti, a nećete naći niti jednoga sponzora da vam pomogne. To su činjenice. Dakle, to je realnost u kojoj ste vi danas nakon što ste u SDP-u na čelu, koliko je to sad već, 3 godine. Za razliku od vas, naša vlada i politika koju vodimo kao parlamentarna većina sastavljena u tom, po mom sudu, magičnom, stabilnom trokutu HDZ-a na desnom centru, naših partnera liberala, umirovljenika i demokršćana i manjinskih zastupnika donosimo rezultate za hrvatske građane. Ti hrvatski građani znaju da su u mandatima naše vlade narasle prosječne plaće. Naša prosječna plaća je sada 1994 eura. Da su narasle medijalne plaće, da smo probili granicu u kunama, se vraćam samo radi usporedbe, preko 8000 kuna prosječna plaća, preko 7000 kuna medijalna plaća. Da je minimalna plaća došla na 560 eura. Da smo obećali povećati bili mirovine za 5%, povećali smo ih sada već za 30%. Da vam je prosječna mirovina 438 kuna. Da vam je u Hrvatskoj stopa, broj zaposlenih apsolutni preko 1.600.000 ljudi. Da vam je stopa nezaposlenosti 6,9%. Da imate lani u najkriznijoj godini niti jedan relevantan prosvjed. Sad imamo fabricirane prosvjede svako malo. Ovdje prosvjedi u pomorskom dobru ljudi koji mora nisu vidjeli, na primjer. Znači, totalno fabricirana i smiješna tema. I imate situaciju da smo imali rast među 4 zemlje unutar Europske unije. Najbolje da imamo investicijski kreditni rejting na najvišoj razini, da kad izdajemo državnu obveznicu imamo toliki interes i građana i institucionalnih investitora da moramo stati sa izdavanjem te obveznice koja kaže što? Vrlo jednostavnu poruku koju vi nemate, mi imamo, a to je povjerenje. Ljudi i gospodarstvo vjeruju strateškom smjeru zemlje koji provodimo već 7. godinu. I taj strateški smjer zemlje donosi benefite i rezultate. On ih donosi radi nas i usprkos i unatoč vama. Dakle, ako imate nešto za pitati ministra koju on riječ koristio, pitajte njega. Da ima pritisaka u hrvatskom društvu, ima ih svaki dan. Pa mi što god napravimo su pritisci. Ili prijete opozicija, ili prijete interesne skupine, ili prijete orkestrirano mediji, svi prijete. Ali šta ima veze? Pa to je demokracija. To je utakmica. Mi znamo naš smjer i znamo koji je naš interes. A interes je sigurna Hrvatska, snažna Hrvatska, međunarodno nikad bolje pozicioniranja Hrvatska. Vi imate tu ministra Erlića koji će vam reći da smo mi iskoristili više od 9 milijardi eura iz ovog bivšeg financijskog okvira. Iz idućega 15 milijardi. Iz EUSF-a, evo pitajte Bačića danas, 710 milijuna eura za EUSF, još 1.200.000.000 eura koji će ići za obnovu. Hvala vam. To je naš aki, a vaš aki je 12% i 3.000 izbačenih i 18 zastupnika. Hvala lijepo.